Druga knjiga o Samuelu. U epizodi o prvoj knjizi o Samuelu upoznali smo 3 glavna lika: Samuela, Šaula i Davida, ali i kompoziciju cijele knjige. Prvo je u priču uveden Samuel, a zatim knjiga prati uspon i pad kralja Šaula te Davidov dolazak na mjesto kralja. Druga knjiga o Samuelu donosi priču o Davidu kao izraelskom kralju podijeljenu u 2 dijela. Prvi dio govori o razdoblju uspjeha i blagoslova, a drugi o velikom moralnom padu i njegovim posljedicama. Knjiga završava epilogom koji se osvrće na dobro i loše u Davidovu životu, stvarajući tako nadu za dolazak budućega kralja iz njegove loze. Dakle, događaji opisani u drugoj knjizi o Samuelu nastavljaju se odmah na vrijeme nakon Šaulove smrti. David dugačkom pjesmom oplakuje čovjeka koji ga je pokušao ubiti, iznenađujući time sve oko sebe. Još jednom, uočavamo Davidovu poniznost i suosjećanje. To je čovjek koji žali nad smrću vlastitih neprijatelja. Slijedi Davidov život u razdoblju uspjeha i blagoslova. Sva izraelska plemena dolaze k Davidu i traže od njega da ih on ujedini u jedinstveni narod te bude njihov kralj. Prvi je Davidov korak kao kralja, odlazak u Jeruzalem, osvaja ga i ustanovljuje kao glavni grad Izraela te mu mijenja ime u Sion. Upravo od tuda David nastavlja i pobjeđuje u mnogim bitkama te proširuje granice izraelske zemlje. Nakon što je uredio Jeruzalem kao glavno političko središte, želi ga urediti i kao vjersko središte. Stoga premješta kovčeg saveza u taj grad. U 7. poglavlju David dolazi do zaključka: pošto Izrael ima već stalan dom i Bog bi trebao imati kuću u kojoj će moći prebivati. On pita Boga može li mu izgraditi hram, ali Davidu stiže odgovor: cijenim tvoju namjeru, no ja ću tebi izgraditi dom, odnosno dinastiju. 7. poglavlje druge knjige o Samuelu ključno je za razumijevanje cijele Biblije. Ovdje Bog obećava Davidu da će iz njegove loze doći kralj koji će izgraditi Božji hram na zemlji i uspostaviti svoje vječno kraljevstvo. To je mesijansko obećanje Davidu o kojem se više govori i detaljnije opisuje u knjizi Psalama i u proročkim knjigama. I upravo se taj kralj povezuje s Božjim obećanjima Abrahamu. Buduće mesijansko kraljevstvo bit će odraz Božjeg blagoslova za sve narode. No, usred mnogih blagoslova koje David prima, situacija se kreće nagore. On čini fatalnu pogrešku, no ne kobnu za njega, već za čovjeka imenom Urija, jednog od Davidovih cijenjenih vojnika. Naime, sa svojega krova David ugleda Urijinu ženu Batšebu kako se kupa. Dovodi je k sebi te s njom spava, nakon čega ona zatrudni. Pokuša sve zataškati tako što nalaže ubojstvo Urije te potom ženi Batšebu. Uistinu loše. Međutim, kad ga prorok Natan suočava s njegovim grijehom, David odmah priznaje sve što je učinio. On se slomi i pokaje. Bog mu oprašta, no ostaju posljedice njegovih loših odluka. Davidova obitelj i kraljevstvo se raspadaju. Upravo to čini ovaj dio knjige tragičnom pričom, podsjećajući nas na Šaulov pad. Međutim, i neki Davidovi sinovi ponavljaju očeve greške, i to na još tragičniji način. Amnon siluje svoju sestru Tamaru, a zatim njihov brat Apšalom, kad sazna za sve to, daje ubiti Amnona. Tada Apšalom bježi i smišlja tajni plan kako svrgnuti svog oca Davida s prijestolja. Time započinje velika pobuna. Po drugi je put David natjeran na bijeg iz vlastitog doma i skrivanje u pustinji i divljini. Samo što ovaj put on više nije nevin čovjek. Pobuna završava ubojstvom Apšaloma. No, Davidovo je srce slomljeno. On još jednom plače nad smrću onoga koji ga je pokušao ubiti. David svoje posljednje dane provodi na prijestolju, ali kao slomljen čovjek, ranjen tužnim posljedicama svoga grijeha. Knjiga završava dobro osmišljenim epilogom u kojem se navode događaji koji nisu kronološki poredani, no njihova je kompozicija skladna. 2 vanjske priče govore o ranijem razdoblju Davidove vladavine te donose usporedbu Šaulovih, a zatim i Davidovih propusta, te ukazuju na to kako su obojica povrijedili druge ljude svojim krivim odlukama. 2 priče u unutarnjem dijelu govore o Davidu i njegovoj 4 hrabrih ljudi koji se bore s Filistejcima. I što je zanimljivo, oba poglavlja prikazuju Davidovu slabost tijekom borbe. U usporedbi s nepobjedivim kraljem kojeg pamtimo iz početnih poglavlja od 1. do 9. ovdje promatramo onemoćalog, iscrpljenog čovjeka ovisnog o pomoći drugih. Iz središnjeg dijela epiloga izviru 2 prekrasna psalma u kojima se David osvrće na svoj život i prisjeća vremena kada ga je Bog milostivo izbavljao iz svake opasnosti.
Opjevana su i vremena u kojima je Bog vjerno stajao na svojim obećanjima koja su dana Davidu i njegovu domu. Obje pjesme završavaju obnovom nade u Božje obećanje o dolasku budućega kralja koji će izgraditi vječno kraljevstvo. Upravo ti veličanstveni stihovi i Božja obećanja podsjećaju nas na Aninu molitvu s početka prve knjige o Samuelu. Ključna poglavlja s početka, sredine i kraja povezuju sve teme knjige u jednu cjelinu. Usprkos Šaulovim i Davidovim grijesima i propustima, Bog nije prestao raditi na svojim namjerama o otkupljenju. On se suprotstavio Davidovoj i Šaulovoj aroganciji, ali je uzvisio Davida kada se on ponizio. Stoga, buduća nada ove knjige ima doseg daleko veći od samog Davidova života. Ona gleda u budućnost, na mesijanskog kralja koji će jednog dana donijeti Božje kraljevstvo i blagoslov svim narodima. O tome nam govori knjiga o Samuelu.